Jedna od najpopularnijih menjašnica na svijetu, nažalost, noćas je imala hakerski napad, ukradeni su veliki, veliki iznosi, vidjet ćemo koliko ima oštećenih i da li ima oštećenih. Idemo se baviti sa tom temom, nadam se da vi nemate nalog na toj menjašnici. Vraćamo se za 9 sekundi, a onda maksimalno ozbiljno. Ljudi, veliki pozdrav svima, dobro došli na kanal Kripto Teme, ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu i bit će mi drago da opalite taj jedan like i da postanete naš subscriber, hvala vam najljepša. Prije toga jedna važna napomena za sve naše Jumbo članove, od danas pomičemo naše streamove sa 9 na 8.30, tako ljeto je već lagano gotovo, tako da ćemo lagano pomaknuti za sada za pola sata, čisto da znate svaku večer, najčešće svaku večer, u 8.30 na večer, live stream isključivo za Jumbo članove, naši projekti, naša istraživanja, naše kripto teme, naša druženja, kupovine, prodaje, što, kad, gdje i kako, samo ono što je naše od sada u 8.30, tako da evo da znate već večeras nam se možete pridružiti u 8.30, se vidimo. A sada se idemo baviti sa ovom temom i zašto je ovo važno, pogotovo u ovoj fazi marketa kad očekujemo jako puno početnika koji će zagrebati u ovaj kripto svijet koji će poželjeti napraviti naloge na tim mjenjašnicama. On kaže na aplikacijama, jeli. Jedna od najpopularnijih u svijetu po kojoj market kapu trenutno su 15. po snazi kripto mjenjašnica, eh, sponzori od nogometnog kluba Chelsea, tu je cijeli svijet otprilike saznao za njih, međutim oni su dosta jaki. Pro, eh, zadnja konferencija u Dubaju, token 2049, oni su bili jedni od glavnih tamo imaju svoja tržišta, možda vi nemate nalog na njima, nije ni važno, ali imaju svoja tržišta i evo, apsolutno svi kriptomediji danas prenose, imali su hakiranje noćas, ukradeno im je sa novčanika 43 milijuna dolara. 43 milijuna dolara je ukradeno njima sa novčanika i ne možemo a da si ne postavimo pitanje zašto bi bilo koji kriptoinvestitor koji danas se kreće baviti sa kriptovalutama, s kriptotemama, sa investiranjem u kriptovalute, zašto bi iko škrtario da si nabavi jedan običan kripto novčanik, najjeftiniji bilo koji na tržištu da mu dođe i da od tog trenutka su kriptovalute na novčaniku, odnosno ovo je ključ za odključavanje, odnosno niko živ ne može doći do tvojih kriptovaluta kad su one na novčaniku. Ja sam nedavno rekao ljudima dogodit će se neki cirkus na tržištu, mi samo ne znamo koji projekt od top 100 će otići do nule kao luna nekada i mi samo ne znamo koja minjašnica od top 50 će propasti i milijuni ljudi da će ostati bez svega. Ja osobno ne bi volio biti u tom bubnju kad se bude izvlačilo koja minjašnica će propasti. I zato, kripto novčanik, mala investicija, velika sigurnost, doslovno preporuka za svakoga. Ne ovaj, bilo koji bilo koji kripto novčanik. To vam neću davati savjete koji da kupite, ali ću vam dati jedan drugi savjet. Pogledajte još videa tu na kanalu, nemojte biti za ostatku, a večeras u 8.30 ako ste džambo član, vidimo se u samo našem live streamu. Veliki pozdrav!